11. kolovoza. Božanstvo u nama dom je mira, hram mudrosti, prebivalište besmrtnosti. Bez ovog unutarnjeg počivališta, bez ove planine vizije, nema istinskog mira ni spoznaje božanskog. Ako ondje možeš ostati 1 minutu, 1 sat ili 1 dan, možeš ostati zauvijek. Svi tvoji grijesi i žalosti, strahovi i brige pripadaju tebi. Možeš prijanjati uz njih ili ih se odreći. Sam prijanjaš uz vlastiti nemir ili sam stižeš do vječnog mira. Nitko se drugi ne može odreći tvoga grijeha umjesto tebe. Ti ga se moraš odreći. Najveći učitelj može jedino hodati putem istine i ukazati ti na njega, no ti sam moraš kročiti njime. Slobodu i mir postižeš jedino vlastitim naporima, predajući ono što vezuje dušu i uništava mir. Odreci se sve svoje koristoljubivosti, odreci se sebe i gle, mir Božji postaje tvoj. Napusti oluje grijeha i tjeskobe.